Poštovani gledatelji, dobar dan. Ja sam Antoan Oršulić iz Dnevnika izdvajamo. Erdoğan istakao povećati trgovinu Turske i Bosne i Hercegovine na 1 milijardu eura. Danas se obilježava 26. obljetnica od masakra na Markalama. SAD napale položaj ISIL-a u Afganistanu. Vjeruje se kako je ubijen planer napada na kabulsku zračnu luku. Izdato narančasto i žuto upozorenje za područje Bosne i Hercegovine. Cilj i želja Turske je da s Bosnom i Hercegovinom ostvari trgovinsku razmjenu vrijednu 1 milijardu eura, rekao je turski predsjednik Recep Tayyip Erdoğan nakon susreta s predsjedništvom Bosne i Hercegovine. Erdoğan je kazao kako je potvrđena potpora Turske euroatlantskom putu Bosne i Hercegovine, ali i teritorijalnom integritetu zemlje. Na preskonferenciji Erdoğan je izbjegao odgovoriti na pitanje jesu li razgovarali o aktualnoj političkoj situaciji u našoj zemlji, a u kontekstu nefunkcioniranja domaćih institucija vlasti, ali jesu članovi predsjedništva. Dodik je ponovno govorio o nepriznavanju visokog predstavnika i mirnoj disoluciji, na što su reagirala druga dva člana predsjedništva. Evo što su između ostalog rekli. Između Bosne i Hercegovine i Republike Turske, kao što je ranije spomenuto, postoji jedan utvrđeni cilj koji smo utvrdili, a to je da podignemo obim trgovinske razmjene. Trebamo razvijati međustopne odnose, da li u pitanju odbrambene industrije, da li u pitanju turizma, da li u pitanju zdravstvenih usluga. Ja sam uvjeren, dakle, da je Turska više bila uključena u priču oko takozvanog reklamerstva vezano za visokog predstavnika, da se ovakva akredija ne bi desila. Mi moramo doći do jednog novog dogovora koji može stabilizovati Bosnu u nekoliko narednih decenija. Ukoliko to ne uspijemo, očuvati opet mir, ali isto tako, i to sam govorio ovdje bez obzira što nekima para uši, da svaka odluka koja bude i rješenje koje bude, ona mora biti mirno. Pa tamo bila i disolucija u Bosni i Hercegovini. Što se tiče nekih stavova iznesenih na ovom presu, a tiču se mirne disolucije Bosne i Hercegovine, dopustite, ja nisam toliki hipik da vjerujem da se može desiti mirna disolucija. Rekao sam na kraju svoga izlaganja da su Bosni i Hercegovini potrebni mir, stabilnost, funkcioniranje institucija Bosne i Hercegovine u skladu sa Daytonskim mirovnim sporazumom. I upamtite da je to tako, to je najbolje za sve u Bosni i Hercegovini. Nikakva disolucija, a pogotovo ne mirna, nije moguća i to je samo izazivanje ovoga stanja destabilizacije, to ne treba nikome. Nakon posjeta Bosni i Hercegovini, predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan boravit će danas na poziv predsjednika Mile Đukanovića u prvom zvaničnom posjetu Crnoj Gori. Đukanović će sa suprugom prirediti svečani ručak u čast visokog gosta i njegove supruge, navedeno je u priopćenju kabineta predsjednika Crne Gore. Erdoğan će se tijekom zvaničnog posjeta Crnoj Gori sastati s predsjednikom Skupštine Aleksom Bečićem, premijerom Zdravkom Krivokapićem, a planiran je i posjet Nizamskoj džamiji i medresi Mehmed Fatih. Na današnji dan 1995. godine sa položaja snaga pod kontrolom Vojske Republike Srpske na Trebeviću ispaljena je granata koja je na Markalama ubila 43, a teško ranila 84 civila, od kojih 3 djece. Izaslanstvo kantona Sarajevo u 11 sati položilo je cvijeće na mjesto masakra u ulici Mula Mustafe Bašeskije, odakle se javlja naš reporter Teo Zorić. Međunarodni sud za ratne zločine počinjene na području bivše Jugoslavije utvrdio je da je 28. kolovoza 1995. godine na uže jezgro Sarajeva sa položaja Vojske Republike Srpske ispaljeno nekoliko minobacačkih granata. Jedna od njih pala ispred sjevernog ulaza u gradsku tržnicu u ulici Mula Mustafe Bašeskije i usmrtila 43, a ranila 84 osobe. 26 tužnih godina od kako je 43 naših sugrađana i sugrađanki izgubilo život na ovom mjestu. Moram priznati da se svake godine sa posebnom tugom i posebnom sjetom prisjećamo tog strašnog zločina koji se desio, ali u isto vrijeme sam veoma ponosna što su brojni naši sugrađani i sugrađanke
vlasti došli danas da obilježimo ovaj datum i na taj način još jednom odamo počast. Poruka koju želimo poslati, sigurna sam svi sa ovog mjesta, je da mi opraštamo i želimo oprostiti, ali da nećemo nikada zaboraviti. Međunarodni krivični sud za bivšu Jugoslavu izrekao je konačnu presudu Dragomiru Miloševiću, bivšem komandantu Sarajevsko-Romanijskog korpusa Vojske Republike Srpske, osuđenom na 29 godina zatvora, u kojoj je navedena stavka da je tribunal ustanovio da je u kampanji granatiranja koju je provodio korpus jedan od najstrašnijih zločina bio masakr na Markalama 28. kolovoza 95. Nakon masakra koji se dogodio na današnji dan, uslijedila je prva vojna intervencija Združenih snaga NATO u povijesti tog saveza. NATO avioni bombardirali su položaje i strateške ciljeve Vojske Republike Srpske oko Sarajeva. Pojedini srpski mediji objavili su da je granata ispaljena s položaja nekadašnje armije Republike Bosne i Hercegovine, pozivajući se na izvore iz ruskog kontingenta UNPROFOR-a. Brojne delegacije danas su došle i položile su cvijeće na mjesto masakra u ulici Mula Mustafe Bešeski, gdje je sjeverni ulaz u gradsku tržnicu u znak sjećanja na 43 ubijenih Sarajelija. To bi bilo sve za ovo javljanje. Sa Markala se javio kolega Teo Zorić. Tužiteljstvo Bosne i Hercegovine je podiglo do sada najveću optužnicu za organizirano krijumčarenje migranata. 16 optuženih osoba uhićenih u okviru operacije Lipa, među kojima strani državljani i državljani Bosne i Hercegovine, terete se za organizirano krijumčarenje više od 850 ilegalnih migranata. Optužnica je proslijeđena na potvrđivanje sudu Bosne i Hercegovine. Služba za poslove sa strancima u četvrtak je državljaninu Iraka, a nekoliko dana ranije je Afganistancu izrekla mjeru potjerivanja sa teritorija Bosne i Hercegovine, jer raspolaže informacijama da su uključeni u međunarodno krijumčarenje ljudi. Takva mjera, pojasnio je Slobodan Ujić, ravnatelj službe za poslove sa strancima Bosne i Hercegovine, nije neobičajena i izriče se osobama koje predstavljaju određenu prijetnju. Osoba se prvo stavlja pod nadzor u imigracijski centar, donosi se rješenje o stavljanju pod nadzor, zatim rješenje o protjerivanju osobe i rješenje o zabrani ulaska u Bosnu i Hercegovinu. Kada se stvore uvjeti, dodaje Ujić, osoba se udaljava sa teritorije Bosne i Hercegovine. Američka vojska izvela je napad dronom na ogranak takozvane Islamske države u Afganistanu, u kojem je ubijen pripadnik te terorističke organizacije. Vjeruje se kako je riječ o osobi koja je planirala napade ispred zračne luke u Kabulu u četvrtak, u kojima je poginulo više od 180 osoba, uključujući 13 američkih vojnika. Istodobno, ubrzano se nastavlja evakuacija sa kabulske zračne luke. Vrlo brzo se ostvarilo obećanje američkog predsjednika Joea Bidena da će SAD žestoko odgovoriti na smrtonosne napade u blizini aerodroma u Kabulu u četvrtak, za koji je odgovornost preuzeo ogranak ISIL-a u Afganistanu. Američke vojne snage izvele su antiterorističku operaciju protiv planera ISIL-K. Vazdušni napad bez posade dogodio se u afganistanskoj provinciji Nangarhar. Prve indicije govore da smo ubili metu. Nije nam poznato da li je bilo civilnih žrtava. Nakon ovog odgovora SAD-a Bijela kuća je upozorila da će naredni dani biti najrizičniji. Predstavnik Pentagona John Kirby vjeruje da još postoje specifične i vjerodostojne prijetnje po sigurnost na kabulskom aerodromu. Otkako su talibani 15. avgusta zauzeli Kabul, više od 100.000 ljudi je evakuisano iz Afganistana. Nekoliko hiljada ljudi, domaćih i stranih državljana, još čeka na evakuaciju. Plan Australije je da prihvati oko 3.000 izbjeglica. Do sada je u Australiju došlo više od 1.000 ljudi. Očito, naš posao u Afganistanu nije završen. Nastavljamo podržavati one koje smo evakuisali Afganistana u Dubaju, a onda u Australiju. Naši napori su jasno usmjereni na preseljenje ovih ljudi u Australiju. Britanska vojska završit će sa evakuacijama iz Kabula danas. Španija je također najavila okončanje evakuacija, dok su Francuska, Italija i Turska već završile sa povlačenjem vojske, civila i diplomata. Evakuisali smo sve civile. Trenutno je u Afganistanu ostala mala tehnička grupa, ali osim toga povukli smo sve naše timove iz Afganistana. Na aerodromu u Kabulu nalazi se otprilike 5.000 američkih vojnika koji pomažu u evakuaciji američkih građana, Afganistanaca i državljana trećih zemalja. Evakuacija civila i stranih vojnika trebala bi završiti do 31. augusta, roka koji je usaglašen s talibanima. Kontejner s bananama u kojem je bio kokain vrijedan oko 100 milijuna eura stigao je u Barsku luku u Crnoj Gori brodom 24. kolovoza.
Nakon što je kontejner istovaren u baru, carinici su po nalogu pretpostavljenih zažmurili, iako je skener pokazao kako u nekoliko redova paketa nisu banane, a sustav analize rizika izdvajali pošiljku za detaljnu kontrolu. Pošiljka je propuštena i prigodom skeniranja u Podgorici, a carinici u dogovoru s policijom nisu detaljno pregledali i istovarili robu smještenu u hladnjači. Vozač kamiona drogu je odvezao u magazin u Zetskom selu Mojanovići, gdje je i oduzeta. U Republici Srpskoj u posljednja 24 sata koronavirus je potvrđen kod 167 lica od 500 testiranih, a nije prijavljen nijedan smrtni slučaj. Podaci su Instituta za javno zdravstvo. Ukupan broj hospitaliziranih u Republici Srpskoj je 300, od kojih je na respiratoru 31 osoba. U kantonu Sarajevo u protekla 24 sata potvrđeno je 86 novih slučajeva zaraze koronavirusom. Nakon laboratorijskog testiranja 902 uzorka priopćeno je iz kantonalnog zavoda za javno zdravstvo. U istom razdoblju od COVID-19 oporavile su se 44 oboljela, dok smrtnih slučajeva nije bilo. Trenutno je na bolničkom liječenju 77 pacijenata, od kojih su 53 sa akutnom infekcijom, dok su ostali post-COVID ili se nalaze na observaciji. Raste broj zaraženih u zemljama regije. Tako su u Srbiji za 24 sata registrane 2434 nova slučaja zaraze koronavirusom. Vlasti kažu da je među oboljelima najviše necijepljenih. Do sada je više od 110.000 građana primilo treću dozu cjepiva protiv koronavirusa. Nacionalni krizni stožer Hrvatske najavio je kako će od 1. rujna kafići ponovno moći raditi i unutra. Upućen je apel da se mjere i dalje poštuju. Učenici osnovnih i srednjih škola u Sloveniji od ponedjeljka će u ljekarnama moći dobiti komplete brzih antigenskih testova za koronavirus koje će sami koristiti. Dvije osobe su preminule u Japanu nakon što su primile cjepivo protiv COVID-19 kompanije Moderna. Ministarstvo zdravlja priopćilo je kako su cjepiva bile dio sporne isporuke bočica kontaminiranih određenim česticama za koje se sumnja kako su povezane sa proizvodnom linijom u Španjolskoj. Tamošnji mediji prenose kako su bočice kontaminirane česticama metala. Američka administracija priopćila je da je potvrđen prvi slučaj koronavirusa kod jelena, čime je proširena lista životinja za koje je poznato da su pozitivne na taj virus. Američko ministarstvo poljoprivrede prijavilo je zarazu virusom kod bjelorepog jelena u državi Ohio. Ne znamo kako je jelen izložen virusu. Moguće je da je zaražen preko ljudi, okruženja, drugog jelena ili druge životinjske vrste, rekla je glasnogovornica Ministarstva poljoprivrede Lindsay Cole. Ministarstvo poljoprivrede ranije je registriralo COVID-19 kod raznih životinja, uključujući pse, mačke, tigrove, lavove, snježne leoparde, gorile, vidre i lasice. Meteo Alarm je izdao narančasto upozorenje danas za područje Banja Luke, Prijedora, Bihaća i Mostara zbog obilnih padalina, a za područje Foče, Trebinja i Livna upaljeno je žuto upozorenje. Narančasto upozorenje znači da je vrijeme opasno, dok žuto znači da je vrijeme potencijalno opasno. Sinoćnom utakmicom između Sarajeva i Širokog Brijega otvoreno je 7. kolo nogometne MTL Premier Lige Bosne i Hercegovine. A na stadionu Asim Ferhatović Hase u Sarajevu u duelu velikih rivala nije bilo golova. Danas se u 19 sati sastaju lider Tuzla City i Rudar Prijedor te u 21 Velež Leotar. Sutra su na rasporedu još 3 utakmice. Posušje Zrinski igraju u 17, Borac Radnik u 19 i Željeznica Sloboda u 21 sat. To bi bilo sve o Dnevniku. Hvala na pozornosti i doviđenja.